Dosta vam je stresa i užurbanog života. Za sve one koji traže mirno utočište na obali gdje se konačno možete opustiti, ova šarmantna kuća je upravo ono što ste tražili. Van je hladno i bura je. Ajmo unutra ugrijeti se na pećna drva. Na odličnoj lokaciji u Pomeru, blizu mora, potpuno je namješten i opremljen dom koji je savršen za malu obitelj, ljubavni par ili čak iznajmljivanje. Ova kuća je na 2 kata, ima ukupno 90 metara kvadratnih i sadrži 3 spavaće sobe, 2 kupaonice, pomoćnu zgradu koja može biti garaža ili dodatni apartman. Još uvijek ste blizu svih događanja, noćnog života, dobrih restorana i uzbudljivih evenata. Za 6 minuta vožnje pronaći ćete se poznatom turističkom gradu Medulinu. Dakle, ako tražite mirnu luku na ovoj obali koja je još uvijek blizu svih događanja, nemojte propustiti ovakvu nevjerojatnu priliku. Živjeli i pozdrav iz Marisa!